Pažnja, pažnja! Evo radosne vijesti. Snima se film za djecu Gen 4. Predstavljamo vam riječ za život. Jednu riječ koja grli cijeli svijet. U Bibliji, knjizi koja nam govori o Bogu, postoje mnoge zahvalne molitve u kojima izraelski narod izražava zahvalnost Bogu koji im je pomogao u njihovim poteškoćama. Kad je Isus došao na zemlju, učinio je sve da još više otkrijemo kolika je Božja ljubav. Jednom je govorio o vlasniku vinograda koji je po cijele dane unajmljivao radnike za poslove u vinogradu. Prvi su radili od jutra do večeri, drugi od poslije podneva, a treći samo nekoliko sati. Vlasnik je međutim svima obećao istu plaću. Tako je na kraju dana svatko dobio po denar. Oni koji su radili više žalili su se gospodaru, ali on im odgovara: zašto ste zavidni? Dao sam vam obećanu plaću, a mogu i posljednjima dati istu svotu. Tako Bog ljubi svu svoju djecu. U jednom psalmu u Bibliji piše: slavit ću te, o Bože, ime ću tvoje blagoslivljati, uvijek i dovijeka. Blagoslivljati znači reći dobro, zahvaljivati Bogu koji je sve učinio dobrim za nas, iz ljubavi prema nama. Stoga trebamo slaviti njegovo ime i reći mu: o Gospodine, kako si velik, kako si nas ljubio i kako nas uvijek ljubiš sa svim darovima koje nam daješ. Mauro iz Madagaskara nam pripovijeda: u školi rado podijelim s prijateljima ono što imam, dok je Filip egoista i nikada nikome ne da ništa. Jednoga dana dok sam pisao na pločici, primijetio sam da mi ponestaje krede. Zamolio sam Filipa za jednu jer je imao puno kreda, ali nije mi dao. Bio sam jako ljut na njega. Dan kasnije za vrijeme odmora, novcem koje mi je mama dala, kupio sam odličnu užinu. Filip je došao do mene i tražio me komad. Odmah sam odlučio ne dam mu ništa i nastavio sam jesti, ali on je stajao i čekao. Sjetio sam se da želim biti poput Isusa koji ljubi sve, pa i one koji još ne znaju ljubiti. Dao sam mu veliki komad. Od tog dana i on mi je dopustio da koristim njegove stvari. Zahvaljujemo Bogu svaki dan što nas potiče da ljubimo sve.